neka to, neka to kažu da to što ona govori, govori dakle osoba koja totalno nije sajber. Nisam nikad čuo za to. Zašto govori? Možda je netko kupio, možda radi za SDP ili za Most, ili za Nina Razgovića koji je moj potrčak. Dakle, to je posao za DORH i to ozbiljno posao. Ti navodi koje si je gospođa dala za trud napisati i odneti u DORH, su nešto čemu ti treba naprosto posvetiti pažnju i vidjeti ko tu govori istinu. Ako je pola onoga što ona rekla istina, to je razlog za pad vlade. Ako je pola onoga što je ona rekla istina. Imate predsjednika sabora koji zivka tada državnog tajnika u ministarstvu imovine, sada glavnog tajnika HDZ-a, Plenkovićevog prijatelja, odrasli su stan do stana, nek sada. Znam zato što četvrti stan od toga mora provjeriti. Dakle, stan do stana, cijeli život. Nije si mogao naći bližeg suradnika nego ono gdje je najsigurnije, rođak. Čije matere su iz istog sela. Ili čača i mater. Tog čovjeka, dakle, zove predsjednik sabora, da se raspitaju za neki poslovni prostor u centru grada koji ima u najmu njegov prijatelj. Šta je to? Je to posao predsjednika sabora? Jer što smije raditi? Tko te tjera da uzmeš državni prostor u najmu? Kako je ideja da posreduješ ime nekoga koji nema privac u državnom prostoru? To je posao odvjetnika za tarifu. I to je vrlo delikatan posao. Kogod ima državni prostor u najmu, a to je u pravilu privilegirano jer je jeftinije, nek plaće ili nek se nosi. Ne, nego HDZ-ovci interveniraju. Gledajte, ljeto se predsjednik sabora dokazano, dakle, bio u situaciji u kojoj je zbog nekog poziva, nekog sprdala, nekog prenkera, koji ga je nazvao, pa je pitao je li tu gospodin i upotrijebio je nadimak koji je plebiscitarno prihvaćen u kraljevskom puku, policija je došla po čovjeka. Došla je policija po čovjeka. No, sjećamo se toga. Je li to zlouporaba?